U Zagrebačkoj areni održan je Dan zagrebačkog školskog sporta. Okupilo se više od 700 najboljih školskih nogometaša, odbojkaša, košarkaša i rukometaša, a također i malih igrača graničara koji su se u 20 finalnih utakmica natjecali za naslov prvaka grada Zagreba za školsku godinu 2022/23. Ulogu favoritkinja u odbojci opravdale su djevojke iz Zagrebačke sportske gimnazije. To je više, rekli bi, skromno zvuči i tradicionalno naše, ne znam ko je više zlato po redu. Uglavnom, mi smo inače škola sa dugom odbojkaškom tradicijom. Kod nas u školu idu već dugi niz godina najuspješnije reprezentativke i sve, tako da, eto, uz pomoć njih nije bilo teško biti osvajač zlata. Sportska gimnazija rasadnik je mnogih sportskih talenata u raznim sportovima, tako da je konkurencija velika i nije lako napraviti selekciju. Selekcija je jako teška zapravo, jer ih imamo jako, jako puno, onda zapravo se mi, zapravo se i selektiramo i same kroz utakmice prijašnje i sve, i onih 12 ide zapravo na završnicu i na državno. Zagrebu kao glavnom gradu Hrvatske definitivno treba ovakva sportska manifestacija, pogotovo nakon pandemije koronavirusa. Pozitivno je što se stvari polako vraćaju u normalu. Ovo je jedan prekrasan događaj i zapravo sam sretna da se ponovo vratio sport u arenu. Nakon 2019. i one sve pandemije, sve je to bilo tužno, otužno, bez natjecanja, bez ičega. Djeca s onim maskama u klupama, hvala Bogu, evo ga, ponovo smo ovdje u dvorani, neka djeca vesele se, uživaju, zaslužila su to. Među mladim odbojkašicama mnogo je talenta i kvalitete, a nas je zanimalo kako je započela njihova ljubav prema ovom sportu. A jednostavno svojom visinom i tata me evo nagovorio i na kraju sam evo završila u odbojci. Evo već 8. godina i planovi su naravno što bolje negdje otići van igrati i baviti se time. Koliko ti zapravo ovo to znači, ovo ipak i druženje sa svojim prijateljicama i prijateljima, koliko ti zapravo znači što se u sportskoj gimnaziji i ovakav tip natjecanja? Pa evo, jako je lijepo i sva ta podrška sa strane i evo, odlično. Pa jako sam zadovoljna, u samim početcima smo pokazali da možemo i evo, na kraju sve dobro završilo. U rukometnom natjecanju kod mladića bilo je vrlo zanimljivo, što nam je posvjedočio i najbolji strijelac turnira, kojem je ovo priznanje mnogo značilo. Znači mi puno, nagrada ko nagrada, stvarno je pojedinačno kad dobite, stvarno lijepa stvar. I ko turnir mislim da je stvarno odlično organiziran i sve super. Pa nismo mi došli do finala, ali je turnir ko turnir bio stvarno odličan i baš smo se svi zabavili i stvarno sve pohvale. Kada je počela tvoja ljubav prema rukometu i koliko dugo već imaš? Pa počela je prije 10 godina, tad sam i počeo trenirati, radi dva brata i to je to. Imaš neke planove? A imam, ali to će. Kad dođe, dođe. Zlato kod mladih rukometaša osvojili su također učenici Zagrebačke sportske gimnazije. Njihov kapetan dugo se već bavi rukometom, te nam je prokomentirao sami turnir i osvrnuo se na svoju dosadašnju karijeru. Ajmo reći da smo relativno lagano došli do finala, što i ne čudi jer u našoj školi ima jako puno rukometaša i jako puno raznih klubova. U finalu smo naletili na ekipu Ruđera koja je iznimno dobra, ali opet tu smo pokazali svoju kvalitetu. I mislim bez većih problema osvojili naslov prvaka Zagreba. Osvajao si do sada puno nagrada i trofeja. Možeš ga brojati? Pa ne znam, recimo osvajač državnog prvenstva u rukometu za dječake u 17. Ne znam, razne turnire ovako po Hrvatskoj, po vani. Možda zapaženiji su Partille Cup u Švedskoj i Lundaspelen također u Švedskoj. I eto, još jedna medalja u riznici. Planovi za budućnost, misliš li se baviti rukometom? Pa iskreno mislim, vratio sam se ove sezone od jedne teže ozljede. Vidit ćemo kako će to biti sad, da li će me poslužiti zdravlje, ako posluži svakako, ako ne, šta onda? Život ide dalje. Kod djevojaka zlato je pripalo djevojkama iz osnovne škole Jelkovec. Veliki uspjeh i veliki poticaj u budućnosti za njih s obzirom na konkurenciju.
Iskreno, jako je zabavno igrati za svoju školu, pogotovo kada je zadnja godina prije srednje škole. I čast mi je pogotovo biti kapetan. I već smo igrali s ovom školom i ovo su naše suparnice koje su s nama u klubu. I znamo ih jako dobro, jako je teško igrati s njima jer znamo njihovu pojedinu kvalitetu. I kad smo igrali prvi put s njima, moram priznati da je bilo malo lakše nego sad, jer smo se još upoznavali točno s njihovom taktikom kako igraju za školu. I mi to smo dobili vrlo lako, ali smo znali da će ova utakmica biti jako zahtjevna. I zato smo dali sve od sebe i evo, na kraju se isplatilo i sad nosimo prvo mjesto. Koliko ti znači to ovo prvo mjesto? Sigurno znači jako puno na ovako. Istina, jer sad idemo i na državno natjecanje gdje kao prvi, kao odnosimo prvo mjesto, imamo jako veliku šansu i bodove da bi ih osvojili na državnom kako bi dobili još bodova i kako bi bili zapravo na top 3 kao osnovna škola Jelkovec. Koliko dugo se baviš rukometom i kako je to sve počelo? Pa od drugog razreda osnovne škole je sve počelo. I prvo smo igrali kao za školu i nakon četvrtog razreda smo krenuli u veliki rukomet i sad igram za RK Sesvet Agroproteinku, evo već sedma godina. Imaš li možda u budućnosti planova za vezano za rukomet, biti što se baviti? Mislim da mi jako dobro idem i mislim da bi mogla jako daleko dogurati. Djevojke iz Jelkovca vodi njihov učitelj Ivan Bertović, koji je također naglasio koliko im ovaj uspjeh znači. Pa je, znači, prvenstveno znači djeci puno. Djeca cijele godine treniraju, trude se i onda ovakva neka manifestacija ko ih još dodatno potakne da budu što bolje. Gledajte, oni tu predstavljaju svoju školu u ovoj dvorani koja je recimo simbol hrvatskog rukometa, kad pričamo o rukometu, i onda to njima jako puno znači. A koliko je to i vama sigurno znači, već se dugo vjerujem. Krećemo iz rukometa, kako se moramo igrati? Ma, s njima je super, mislim. Mi smo se družili davno još u mini rukometu kad su one počele, bio je drugi razred. Sad trenutno se samo vidimo kroz nastavu i izvan nastavne aktivnosti, one su u svom klubu, ali prekrasno s njima raditi. To je i najljepši dio posla ovako kad dođete i s djecom koja hoće, koja vole nešto postignete. A sigurno će i mnogim djevojkama koje se namjeravaju dalje baviti rukometom ovo jako puno značiti osvojiti ovako. Pa hoće, gledajte, mi sad za mjesec dana idemo na državno, to su cure koje igraju u svojim klubovima, isto idu na državna natjecanja i njima je ovo jedna velika manifestacija i čast što mogu igrati finale i onda dobiti ovakvu utakmicu. Gledajte, one nisu nikad igrale u ovoj dvorani, još pred publikom u ovolikom broju, to je njima stvarno puno znači. Gotovo 12 sati sportskih aktivnosti pratilo je više od 6.500 roditelja, navijača i gledatelja. A ovo prvenstvo održalo se uz podršku Grada Zagreba, Sportskog saveza Grada Zagreba i Hrvatskog školskog sportskog saveza.